Posebno želim vam zahvaliti svim ravnateljima, učiteljima, profesorima i stručnom osoblju osnovnih i srednjih škola te učeničkih domova Republike Hrvatske koji su se odazvali javnom pozivu Ministarstva znanosti, obrazovanja i mladih, što ste u svojim sredinama prepoznali tu predivnu djecu i mlade, što ste im na njihovom putu bili velika podrška u njihovom radu, što ste ih uočili u svojim sredinama i izvan školskih sati. Jedan dio nas je napisano. Hvala vam crtom. Povjerenstvo je glasno. Dobitnici godišnje nagrade Luka Ritz za promicanje tolerancije i škole bez nasilja za školsku godinu 2023-2024. Za osnovnu školu. Nagradu dobiva Niko Višnjić, učenik drugog razreda osnovne škole Tučepi iz Tučepa. Posebno priznanje za osnovnu školu dobiva još jedan Niko, Niko Jajčević, učenik petog razreda osnovne škole Grigorites u Zagrebu. Niko 1 i Niko 2. Dobitnici nagrade za srednju školu. Nagradu dobiva Ardijana Deva, učenica trećeg razreda. Srednja škola Dragutina Stražimira Sveti Ivan Zeleba. Posebno priznanje dobiva Ana Šinić, učenica četvrtog razreda zdravstvene i veterinarske škole dr. Andrija Štampar iz Vinkovaca. Ovaj dan postao je simbol za sve nas, da se prisjetimo u kakvom svijetu živimo i što mi svi zajedno možemo napraviti da svijet bude bolji. Naši današnji dobitnici nagrada, između ostalih učenika koji čine razna dobra djela, upravo primjer kako svijet može biti bolji svojim trudom, svojim zalaganjem, svojim brojnim aktivnostima, povrh onoga što rade u samoj školi, dakle u nastavi, u izvannastavnim aktivnostima i naravno s veliku podršku svojih roditelja i učitelja. Vi ste zapravo primjer kako svijet može biti bolji i zapravo na neki način podsjećate nas na ono što je Luka napravio prije 16 godina i čime je zapravo obilježio ovaj dan. Sreće i zadovoljstva. Čestitke Nikom. Uključiti i integrirati u vršnjačku skupinu. Čestitke javnih.